Udoće obećanje. Pa evo, došli smo ovdje zajedno sa, naravno, gradonačelnikom Splita, županom i, naravno, sa gradonačelnikom Kaštela, obići ovo gradilište zračne luke koji se evo privodi kraju. Isto tako, evo, želim naglasiti, nakon otvaranja zračne luke dr. Franjo Tuđman i nakon završetka zračne luke Dubrovnik, završava se i ovaj veliki, odnosno u ovom trenutku najveći infrastrukturni projekat u zračnom prometu, to je zračna luka Split, čija je vrijednost ukupna oko 450 milijuna kuna. Zaista, evo, s ovim što smo vidjeli smo impresionirani, mislim da je to projekt koji, evo, treba pohvaliti i vodstvo zračne luke, izvođače, nadzor, projektante i sve one koji su, evo, bez ikakvih problema, barem za njih mi nismo u ministarstvu znali, polako priveli kraju ovaj projekt, odnosno privodi se kraj. Je, Zagrebačka luka se gradila putem koncesijskog modela, pravo ste, zračna luka Dubrovnik ide iz europskih sredstava, a zračna luka Split to radi iz svojih kreditnih sredstava, odnosno najviše iz svojih sredstava, što je, naravno, pohvalno. Sve naše zračne luke bilježe doznamenkasti rast svog prometa, očekujemo i ovoj godini rast i u zračnoj luci Split. Evo, direktor mi je rekao negdje oko 7%, znači sve naše zračne luke su u plusu, ne samo ove tri najveće, nego i one manje, Rijeka i Pula i Zadar, pa i Osijek, tako da evo, to je dobro i za naš turizam i naravno za gospodarstvo.